Dobran večer, poštovani gledatelji u Otvorenom. Kakav je utjecaj pandemije na društvo? Koliko su prisutni osjećaj straha, zabrinutosti i tjeskobe? Kako se s izolacijom nose starije osobe, a kako mladi podnose socijalno distanciranje i karantenu? Kako medicinsko osoblje podnosi velik broj smrtnih slučajeva? Jesu li takozvana infodemija i širenje lažnih informacija još opasniji? Zašto su ljudi skloni teorijama urote i kako sačuvati mentalno zdravlje u doba pandemije? O tome ćemo u večerašnjoj emisiji Otvoreno. Naši su gosti profesorica dr. Lana Mužinić-Marinić, predstojnica Klinike za psihijatriju Kliničke bolnice Dubrava i pomoćnica ravnatelja za kvalitetu. Dobro večer. Dobro večer. Profesorica Tanja Sever, specijalistica kliničke psihologije. Dobro večer. Dobro večer. Docent dr. Špiro Janović, pročelnik Zavoda za hitna i krizna stanja i psihotraumatologiju KBC-a Zagreb. Dobro večer. Dobro večer. Profesor dr. Veljko Đorđević s Medicinskog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu. Dobro večer. Dobro večer. A uvodni prilog pripremila je Tamara Marković. Prazne ulice i trgovi, tišina na terasama kafića, virtualne poruke umjesto zagrljaja. Pandemija je sa sobom donijela potpunu promjenu onoga što smo do ožujka smatrali normalnim načinom života. Definitivno je osjećaj malo veće depresije, ali nadam se da ćemo to nadoknaditi sa obitelji, doma i ukućanima. Svi smo mi ljudi društveni, ono, fali ljudi ono, za komunikaciju i tako. Kava i druženje. Neki fizički kontakt, mislim, to je socijalni kontakt. Sve više građana traži stručnu pomoć, jer depresiju i strah ponekad ne možemo prebroditi sami. Stručnjaci upozoravaju da je zdravstvena kriza postala i mentalna kriza. Svaki dan se javljaju ljudi koji kažu sa mnom se nešto događa čudno, nepovoljno, nedobro, više nisam isti kao prije. To je upravo znak jedne velike krize, jedna prijeteća, difuzna anksioznost. Ljudi se ne boje samog virusa, ljudi se čak, većina osoba ne boji ni smanjene plaće, nego se boji nečega, ne znam čega se boji. To je oznaka velikih kriza. Zbog dugotrajnosti pandemije i nenaziranja kraja, strah i tjeskoba još se pojačavaju. Isto tako nas tek čekaju dugoročne posljedice koje ćemo morati sanirati još po meni godinama. Posljedice koje će biti vezane uz traumu, uz strahove i uz način života koji ćemo promijeniti. Psihički i fizički iscrpljeni, a odgovorni za tuđe živote. Liječnici i medicinsko osoblje već mjesecima nose teret korona krize. Kad izađem, trudim se što više odmaknuti od medicine, ali ja sam ponekad čovjek ko vrag ne da mira, pa se onda preko kompjutera ulogiram na bolnička računala, pa onda pogledam malo u kakvom su stanju pacijenti. Sami su jedni drugima najveća potpora, jer svi nakon radnog dana s teško bolesnim pacijentima kući sa sobom nose jednak emotivni teret. A rezultat velikog pritiska završio je tragično početkom prosinca, kada si je liječnica koja je radila s COVID bolesnicima u klinici za infektivne bolesti dr. Fran Mihaljević oduzela život. Kako u svojoj borbi ne bi bile sami, Klinika za psihijatriju Vrapče pripremila je program potpore svim liječnicima koji rade na COVID odjelima. Omogućiti im da se oni javljaju na telefon ili video linkom na mjesto gdje će ih, dajmo reći, sigurno mjesto, povjerljivo mjesto gdje će ih dočekati stručnjak koji će im pomoći da se izventiliraju, da razviju možda neke vještine. 12-satne smjene gotovo su svakodnevno ispunjene brigom za pacijente čije tijelo teret bolesti ne može podnijeti. Samo danas od posljedica koronavirusa preminulo je 85 oboljelih. Gotovo je 4000 novih slučajeva, a na respiratoru je 287 pacijenata. Ono što je najteže to kad pacijenti umiru, kad vidiš da je zadnja minuta u pitanju. U ponoć znamo se probuditi, ono, misliš si kak je sad toj familiji, kak je njima, jako je teško. A očevi, majke, djeca i unuci ostaju sami sa svojom tugom. Njihovi najmiliji u bolnici umiru bez oproštaja od obitelji. Oni imaju obitelji koje su ostali za njih i koji nisu mogli kulturalno zapravo doći i oprostiti se i biti uz njih. To su ljudi s kojima će trebati ozbiljno raditi na njihovim gubicima. Stručnu pomoć često traže i oni koji su pobijedili borbu s virusom. Moramo priznati da se osjećaju stigmatizirano i sad apeliram na sve naše sugrađane, budimo pažljivi, budimo nježni prema tim ljudima, pomozimo im, jer posljedice jesu upravo te stigme, traume. Globalna kriza i njezin učinak na mentalno zdravlje plodno su tlo za razvoj raznih teorija zavjere.
Dezinformacije se najviše šire putem društvenih mreža i mobilnih aplikacija. Cilj im je poljuljati povjerenje građana u znanstveno utemeljene teze i sigurnost cjepiva. Često su naše reakcije u krizi i neadekvatne, jednostavno jedna negacija, dakle osobe koje negiraju da korona uopće postoji. Ne osuđujemo ih jer je pandemija toliko velika kriza da često biramo ove regresivne modele, obrambene mehanizme. Korona kriza još je više otuđila starije i nemoćne koji su inače izloženi socijalnoj izolaciji. Srednja generacija strahuje za radna mjesta, dok se mladi osjećaju kao da im je netko oteo budućnost. Ono što se pokazuje i kod naših i svjetskih istraživanja je jedna zanimljiva stvar, da je u psihičkom pogledu, u pogledu simptoma, su najugroženiji mladi ljudi. Najugroženiji u smislu da imaju najveći porast u odnosu na druge. Učenici su školske klupe zamijenili dnevnim boravcima, a umjesto izravne komunikacije s nastavnicima sada gledaju u ekran. Mnogi od njih žele školu, biti u školi jer im socijalizacija nedostaje. Sindikati predlažu i dodatne programe za prevenciju stresa kod učenika. Vidimo da pandemija ima utjecaj na zdravlje, ali isto tako ima utjecaj i na psihu. I nije lako, vjerujte, djetetu sa 7 godina kad završi 10 dana u samoizolaciji. Nije lako ni studentima kojima su uskraćeni najljepši studentski dani. Psihičko stanje studenata teško je procijeniti jer ih sve manje i manje vidimo, ali iz mog osobnog iskustva rekao bi nije najbolje. I dok nestrpljivo iščekujemo okončanje krize, možemo se posvetiti sebi bavljenjem aktivnostima koje nas čine sretnijima. Tako sve može postati barem malo lakše podnošljivo. A večeras vas, poštovani gledatelji, na našoj stranici na Facebooku HRT Otvoreno pitamo kako podnosite pandemiju izazvanu koronavirusom. Neke od komentara, kao uvijek, pročitat ćemo pod kraj emisije. Profesore Đorđeviću, vidjeli smo se u ovom studiju krajem ožujka, kada je bio prvi lockdown, kada su stizala upozorenja ostanite doma, kada smo na neki način kroz ovu emisiju ljudima pokušali pomoći u tadašnjoj situaciji. Nismo tada vjerovali da će ovo trajati i na jesen i na zimu. Prošlo je 9 mjeseci. Koja je razlika s vašeg aspekta tada i sada? Onda smo bili na početku pandemije, onda smo gledali svijet, gledali smo Italiju, gledali smo Francusku, gledali smo mrtvačke kovčege, gledali smo tisuće mrtvih u drugim zemljama, a mi smo imali relativno mali broj zaraženih i još manji broj umrlih. I onda je netko povjerovao da će to nas mimoići. Čak što više, onda se govorilo da pandemija i da bolest pogađa samo najstariju populaciju, da su drugi svi pošteđeni. Vrijeme je pokazalo da ne postoje rizične grupe, da postoje rizična ponašanja i tek onda kad se kod nas broj popeo na nekoliko stotina, nekoliko tisuća, onda smo postali svjesni zapravo da je pandemija ovdje, da je bolest tu, veliki broj osoba koje su na liječenju, na respiratorima, a još veći, nažalost, i broj onih koji su umrli. I tek sada, kad smo se suočili sa smrtnošću u tako velikom broju, mi umjesto sad da shvatimo da se radi o ljudskim životima, da je to nečiji roditelj, nečije dijete, mi još uvijek se ponašamo kao da se to događa nekom drugom. Mi na te brojke gledamo kao na statističke pokazatelje, a ne na osobne ljudske tragedije. Da su to naši susjedi, naši prijatelji, naša obitelj. I ukoliko se mi mentalno ne promijenimo i ne shvatimo da više ne radi se o nekom novom normalnom, nego novom nenormalnom, a to novo nenormalno je odnijelo tolike živote u relativno kratko vrijeme, tek onda ćemo se početi mijenjati, tek onda ćemo shvatiti ozbiljno upozorenja. Što se sada događa? Kolege iz Dubrave, konkretno Barišić, jedan naš najpoznatiji infektolog, izlazi, ne znam koliko, 15-20 mrtvih. Zagreb se veseli, nitko uopće ne skreće pozornost šta se zapravo iza tih zelenih zidova događa. Liječnici, sestre, socijalni radnici, psiholozi, interdisciplinarno muku muče preživljavaju kako bi spasili ljudske živote, a mi se ponašamo kao da to nas koji smo iz nekih drugih struka, se ne dotiče. I sad, hvala Bogu, ja se nadam da je naš narod shvatio
da ukoliko se svi zajedno ne nađemo u istom kolu, u istoj koloni, istom ili sličnim brzinama, pokušamo shvatiti da se radi o situaciji gdje smo svi ugroženi. Jer ovaj virus ne bira spol, ne bira dob, ne bira naciju. Svi smo ugroženi i sad se trebamo braniti. Brinući o sebi, brinemo i o svima oko nas. A to mora biti jedan kredo, to mora biti jedan krik koji će čuti naši najmlađi i naši najstariji stari. Mm-hmm. Samo na taj način možemo se ovoga riješiti. Nemojte se zavaravati. Doći će cjepiva. Ali kad počnemo procjepljivati hrvatsku populaciju, nama će trebati nekoliko godina. Hrvatska ima velika iskustva. Godina, ne mjesec. Nama će trebati nekoliko godina dok se cjelokupno stanovništvo procijepi. A mi, zdravstveni radnici, moramo biti i javno zdravstveni radnici, i kliničari, i moramo biti u medijima, i hrvatska javnost mora shvatiti da cjepivo nije abortirani fetus ili ne znam kako se, kakve napisi javljaju u medijima. Radi se o zaštiti zdravlja populacije. Mm-hmm. I mi moramo zaštititi generaciju koja dolazi. Da. Sada kad ste spomenuli tu zelenu zgradu, iz nje dolazi i profesorica Muženić-Marinić. Riječ je o COVID bolnici KB Dubrava. Što vam najviše pada u ovim trenucima? Vi ste heroji u ovih svih mjeseci, pogotovo u COVID bolnici gdje su zapravo najteži bolesnici. Pa evo, za početak da kažem, evo da smo mi ponosni na tu našu ulogu koju nosi naša bolnica i od početka proživljavamo veliku prilagodbu na to stanje i mislim da smo se dobro prilagodili na to sve. To je veliki stres i proživljavaju se veliki psihički i fizički napori. Kod nas se liječe, kao što znate, teški bolesnici, veliki je broj smrtnih ishoda, što zahtjeva veliku požrtvovnost osoblja, veliku profesionalnost, empatiju, predanost, uvijek je tu bilo i strah od zaraze. Znači, osoblje daje svoje maksimume. To na neki način kroz duže vrijeme svakoga istrpljuje. Međutim, evo, većina ima dobre adaptacije na novonastale okolnosti i dobro smo organizirani. Intenzivno se svakodnevno radi na organizaciji koordinacijom ministarstva i tog cijelog zdravstvenog sustava. Funkcioniramo sada kao jedna velika bolnica. Mi smo kao klinika za psihijatriju organizirali od početka mogućnost davanja podrške svim djelatnicima koji sudjeluju u radu sa oboljelima od COVID-19 bolesti. Tako da nudimo podršku, individualnu, grupnu i tehnike relaksacije. Ono što je važno, mi bomo to sve izdržali. Jel? I mi smo kao svi, evo, liječnici, medicinske sestre, naša uloga i naš poziv je takav da moramo davati pomoć drugima, a riječ ćemo tražiti pomoć za sebe, pa tako i u vezi mentalnog zdravlja. Koliko se promijenio sistem rada u KB Dubrava? Dakle, ovih mjeseci za razliku od prije pandemije. U potpunosti se promijenio. Mi smo se u potpunosti prenamijenili za liječenje COVID pacijenata. To znači da su to posebni uvjeti rada. To je rad u opremi, u smjenama koje su posebno organizirane. Zapravo bolnicama izgleda kao jedna vojna ratna bolnica. Mislim, mi živimo u jednom zapravo gotovo bi se reklo paralelnom svijetu od centra grada i zato je ljudima teško shvatiti što mi sve to proživljavamo i evo i te teške slike, nagla pogoršanja stanja, teška kontrola na tom bolesti, gubici tolikih ljudskih života, poteškoće koje imaju sve te obitelji koje su izgubile svoje bližnje. Naša preporuka je svakako da građanstvo slijedi te epidemiološke mjere, jer mi to kao zdravstveni djelatnici uspjet ćemo odraditi našu ulogu, ali nam je važno da što prije ta kontrola nastane nad cijelom tom situacijom, da ljudi prihvate to cijepljenje i da u biti se svi okrenemo zajedno zaštiti kako sami građana, njihovog zdravlja, tako i svih nas zdravstvenih djelatnika koji ćemo evo zaista do zadnjega pomoći u spasu mm-hmm. ljudskih života. Profesor Janoviću, tko najteže
Tko je najugroženiji u ovo doba pandemije? Jesu li to mlađi, stariji? Stariji strahuju da ne obole. Mladi nemaju način života na kakav su navikli. Teško je to reći. Svačija muka je teška. Ono što moramo znati da su najviše ugrožene specijalne populacije. Kad govorimo o specijalnim populacijama, izdvojio bi u prvom redu starije, jer oni su ugroženi na dva načina, i psihički i fizički. Naime, smrtnost je puno veća, to znamo, u starijoj životnoj dobi. Izdvojio bi u starije i djecu. Djecu prvenstveno, djecu do predškolske i školske dobi, koja se sada suočila sa jednim potpuno drugčijim načinom funkcioniranja, nečim na što oni nisu spremni, na što nisu pripravljeni, nešto na što njihovi roditelji nemaju sve odgovore. Zatim, od vulnerabilnih populacija, naravno, tu su ljudi koji od prije imaju nekakvih mentalnih problema, ljudi koji su ugroženi na neke druge načine, recimo ekonomski, oni ljude koji su, dakle, na toj socijalnoj ljestvici niže, u jednoj nižoj poziciji, siromašni, ljude koji pripadaju skupinama poput branitelja, koji imaju svoj teret koji nose. Dakle, to su oni na koje moramo obratiti ekstra pažnju. Mi zgodno gledamo naše studente kako ni njima nije lako, ali oni su ipak mladi ljudi čije su sposobnosti prilagodbe puno veće i ja se nadam da će i posljedice po njih biti puno manje nego što očekujemo. Ne bih želio da se uplašimo ovim što čujemo sve u ovoj emisiji. Naime, ja sam u popriličnoj mjeri optimista. Ja vjerujem da ljudi imaju velike mogućnosti prilagodbe i da ćemo se mi iz ovoga izvući na jedan pozitivan način i da ćemo biti još jači nego prije. Naučili smo drugačije živjeti prije svega. Ne samo to. Ovo nije nešto presedansko. Slična epidemija, vrlo slična, bila je 1918. godine, takozvana Španjola ili španjolska gripa. Ajmo reći, bila su drugačija vremena. Da, ali je situacija bila kao danas. Mi ni danas nemamo lijek za virus kao što nismo imali 1918. I danas radimo ono što su ljudi radili 1918. A to je da štitimo jedni druge poštivajući neke mjere u prvom redu, te mjere povećanja udaljenosti, izolacije, brige jedni za druge. Jer recimo, kad ja nosim masku, ja u stvari štitim vas. Vi kad nosite masku, vi štitite mene. Dakle, pokazujete brigu, ljubaznost, skrb o drugome. Zato treba maske. Profesorice Sever, djeca su ili u vrtiću ili nisu. Oni koji su stariji imaju online nastavu. Prije su u ožujku, travnju i ovi mlađi učili preko škole na trećem ili također preko interneta. Dolaze blagdani. Praznici neće biti onakvi kakve su navikli. Neće biti odlaska na skijanje, na izlete. Biće, ako uvedu e-propusnice, u svojim gradovima, županijima. Koliko djeca shvaćaju ovu cijelu situaciju koja traje cijelu godinu? Kad ste pitali što je različito od onog našeg zajedničkog proljeća, dakle, ponajprije vlada u nekakve dvije grupacije koje možemo uzeti u obzir, na koje ovo najviše i utječe, kako smo čuli, mladi dosta stradavaju, vlada strah i nevjerica. Strah je više kod onih mladih osoba i djece koji zapravo proživljavaju svakodnevnu priču gdje u obiteljima se neke stvari događaju ili su roditelji bolesni ili imaju stare osobe pored sebe. Oni koji su zapravo i doživjeli smrt člana obitelji, strah zapravo raste jer nemaju kontrolu. Nemaju kontrolu nad situacijom. Vrlo često taj strah kod djece što su mlađa je veći ukoliko zapravo i cijela obitelj sve više i više naglašava taj nekontrolirani dio, a svi smo u tome. Nevjerica je više rezervirana za adolescente. Oni još uvijek u toj nekoj silnoj svojoj potrebi za slobodom negiraju neke stvari. Mada istraživanja koja smo proveli zapravo i koja se tiču adolescenata kazuju da oni više skrbe za svoje bližnje, pogotovo za djedove i bake, nego za sami sebe. Uh-huh.
to je nešto što je onako dosta evidentno. E sad, što se zapravo dogodilo? Korona je i cijela ova situacija poput lakmus papira došla na nekako psihičko zdravlje mladih, ponajprije adolescenata. Imamo inače nekakve tri grupacije. Imamo jedan dio mladih koji su u potpunosti u realitetu i silno se trude. Oni su se nekako više preorijentirali na taj svoj školski dio, akademski dio. Najugroženija je ova druga trećina. To su mladi ljudi koji su i inače bili na klackalici. Jednom nogom u realitetu, a jednom baš i ne. U virtualnim svjetovima, na granici sa nekakvim psihičkim problemima. Oni koji zapravo su negdje i inače bili depresivni i bježali od emocija i tako dalje. I imamo jedan treći dio koji zapravo ima konstantno neke svoje psihološke ili psihičke, ali ponajprije psihološke tegobe, koje se sad ovdje čak i snalaze jer se inače povlače, inače im ne treba socijalizacija, pa ne možemo čak ni reći da su preteško. Kako ćemo reći preživjeti onda ove praznike koji će biti i blagdane koji će biti totalno drukčiji nego na kako su navikli? Njihova zapravo nekakva teža stanja nastala su kod adolescenata više u momentu kada je svima krenula online nastava jer više nisu mogli tako kontaktirati. Čak zapravo izjašnjavaju se da im je jako loše što nemaju kontakta s profesorima. I čini mi se da jako, jako nedostaje ta živa riječ. A kod mlađe djece zapravo mislim da je u onom momentu kad je nestala ova priča sa treninzima i ta vizija da će negdje fizički moći otići, oni su sad polako počeli tonuti. Kako će biti? Biti će onako kako zapravo svaka obitelj bude mogla nositi se s ovim što ima. Jer ukoliko negdje vlada atmosfera u obitelji da proći će, prebrodit ćemo, bavit ćemo se sobom, imamo to obiteljsko jedinstvo, to zapravo postoji velika šansa da se razvije optimizam. Svugdje drugdje čuli smo gdje je teže i praznici su takvi onda. Profesore Đorđeviću, zašto su ljudi, a svjedoci smo tome, pogotovo na društvenim mrežama, skloni teorijama zavjere? Čujte, ne postoje dva ista čovjeka, ne postoje dva iste psihološke reakcije i onda među nama ima onih koji se žele negdje probiti i nečim pokazati. Mi takvu skupinu zovemo u psihijatriji ljudima koji imaju poremećaj osobnosti različitih tipova. Nekad smo to asocijalnim ponašanjem, psihopatskim ponašanjem i tako dalje. I takvih ljudi ima relativno mnogo i oni traže svoje mjesto negdje pod suncem ili u javnosti, ali nisu oni problematični. Mi kao struka smo problematični. Mi šutimo, mi ne reagiramo. Mi puštamo koje kakve lažne vijesti da preplavljuju taj medijski prostor i onda se čudimo da ljudi stječu takva poimanja ili da imaju takve stavove. Ali tu smo stručnjaci krivi. Znate, još prije 100 godina Štampar je rekao 926. Važnije je obavješćivanje naroda od zakona. E, da smo mi slušali Štampara u ovih 100 godina, ne bi nam se to više događalo. Jer bi struka negdje izašla sa istinitim vijestima ili bi se suprotstavila. Jedno je kad se suprotstavi stručnjak, a drugo je kad dva influencera pišu nešto sasvim opozit, gdje se ne vjeruje niti jednom, niti drugom. Ali čim vi čujete neki sadržaj, on vas medijski počne proganjati i neko počne u njega vjerovati i onda smo puni tisuća različitih zavjera. Ovakvih ljudi ima svuda, nažalost. Ima ih i među nama. Ima ih među stručnjacima koji žele zapravo izbiti u prvi plan zbog ovoga ili onoga. Ja kad govorim o Hrvatskoj, tu mogu otvoreno govoriti jer nemam hemunga i ne ovisim ni o kome, ja mislim imamo premijera, ne mora on ništa znati o koroni, ali mora imati takav tim ljudi koji će donijeti takve i takve zaključke i takve preporuke. Ne mora sve ići u javnost, ali mi se, stručnjaci se moraju zatvoriti i negdje iznjedriti ono što je istinito. Ako nismo sami u stanju, postoje u svijetu i neki drugi, možemo potražiti i savjet, dovesti te ljude. Sjetite se samo epidemije AIDS-a kad smo imali. Kad ono prije univerzijade, kad su pljuvali po nama da smo zatrovani, da imamo jako mnogo pacijenata, mi smo imali nekoliko svega. Mi smo doveli Jonathana Mana iz Svjetske zdravstvene, otišli u Sjedinjene Države, Everett u Kopu, onom Surgeon Generalu za javno zdravstvo, i rekli, mi smo napravili to i to, da li nam još nešto sugerirate? On je rekao, dečki,
sve ste napravili, ja mislim da će ove igre koje ćete organizirati u Zagrebu proći bez ikakvih problema. I sad smo u situaciji, ne da dvoje, troje, petoro, nacionalni stožer mora biti sastavljen od različitih ljudi, od vas, javnih djelatnika, novinara, koji ćete prenositi ono što stožer zaključi. Ali i svaka konfrontacija je dobro došla i ne mora sve ići pod lupu javnosti. Neke stvari se moraju dogovoriti i onda izaći sa istinom. Profesor Janoviću, vratimo se malo na ove sadašnje aktualne trenutke. Sve više oboljelih, sve više ljudi u samoizolaciji. Kako se ljudi nose s time? Kako? Ko? Vrlo individualno. Dakle, postoje ljudi koji su koji poštuju pravila, postoje ljudi koji shvaćaju to kao nešto što treba odraditi. Postoje i oni kod kojih upravo zbog tih nepoznanica, a nepoznato igra vrlo veliki faktor kod ove bolesti, jer je bolest potpuno nova. I osim nekakvih osnovnih smjernica, mi u ovom trenutku saznajemo što je u stvari važno, što se recimo prije 2-3 mjeseca još smo za mnoge stvari bili u mraku. Dakle, ljudi bi željeli činjenice. Moj dobar prijatelj je nedavno bio se razbolio i onda on hoće točno znati dan kada će bolest, kada će prestati biti pozitivan i onda se ljuti kako mu niko ne može precizno dati taj trenutak. Medicina nije uvijek 2 i 2. Ljudsko tijelo je vrlo složeno. Nekad nemamo sve precizne odgovore. I upravo zbog toga postoji taj problem. Upravo zbog toga ljudi nekad krivo misle da mi ništa ne znamo. Mi znamo jako puno, ali još uvijek ne znamo sve. Mi ne možemo za neke stvari gatati u kavu. Zbog toga to pruža mogućnost raznim ljudima sa strane da iznose neke svoje agende, da daju sebi važnost, da jednostavno truju medijski prostor. I tu je možda jedna mala poruka našim gledaocima. Nije tako dobro ni stalno biti u tome. Informacija je dobra, informacija da, ali ne intoksikacija. Ne treba 5 puta dnevno gledati vijesti, ne mora se gledati svako izvješće stožera, ne mora se gledati sve do detalja. Ujutro saznamo kolika je brojka tako i to je, to. Tako je. I pokušavamo se baviti svojim životom i živjeti što je normalnije moguće. Jer život ne prestaje. Zbog ove epidemije život ne može stati. On mora biti što je normalnije moguće sa nekakvim ogradama ipak da zaštitimo svoje zdravlje i zdravlje svojih bližnjih. Profesorica Muženić-Marinić, znamo da je pritisak svaki danom sve veći, sve više oboljelih i teških pacijenata. U COVID bolnici ima puno smrtnih slučajeva. Koliko je onih liječnika koji sami trebaju zbog cijele ove situacije pomoć? Mislite na psihičku pomoć, psihijatrijsku i tako. To vam opet... Kako se nose sa time? Pa ovako, to je opet individualno. Neki imaju dobre kapacitete za nošenje sa stresom, nekima kroz vrijeme ti mehanizmi oslabe pa im treba pomoć. Ali najvažnije je reći da u svakidašnjem životu zdravstveni djelatnici kada odu doma iz smjena da se trebaju dobro odmoriti, da moraju imati dobro regulirano spavanje, da se pokušaju baviti svim aktivnostima nekim drugim, da se upravo emocionalno probaju odmaknuti od svega toga, tako da im bude lakše zapravo to sve skupa kontinirati. Mi, nažalost, nemamo ni vremena prorađivati sve te emocije koje nam se dešavaju u radu sa tim teško oboljelim i sa tolikim smrtnim slučajevima. Zato je potrebno, ako i treba, to i proraditi na ovim našim individualnim ili grupnim podrškama gdje možemo zapravo svakog individualno naučiti pomoći mu evo što je potrebno. Traže li pomoć? Traže, to nije u velikom broju, ali evo sve što treba rješavamo evo maksimalno profesionalno i anonimno u našoj bolnici. Profesorice Sever, koliko će cijela ova situacija ostaviti, ajmo reći, posljedice na djecu? Ili će iz cijele ove situacije izaći još jači? Vjerojatno će se dogoditi jedno i drugo.
sasvim sigurno ovisi o osobnosti, o tome na koji način odrastaju. Ono što je jedna sitna dobra stvar u svemu ovome, da mi imamo zapravo ispred sebe generaciju 21. stoljeća i da svi skupa kao roditelji, kao odgajatelji, kao oni koji se bavimo djecom, zapravo griješimo ukoliko ih stalno negdje uspoređujemo sa sobom, sa svojim nekakvim da li moralnim ili nekim drugim vrijednostima. Naime, kad se radi o generacijama 21. stoljeća, moramo znati da i sociološka istraživanja tako pokazuju, dakle, nešto što vrijedi općenito, ne samo za našu, nego inače za djecu i mlade, je to da oni zapravo izgledaju dosta površno na van, jer se svim bave izvanski, jako materijalno, da zapravo negdje ne poslaguju jako duboko. Ono što je isto tako druga karakteristika, pa im se onda recimo zbog ovog često zamjera da nisu pretjerano empatični. Oni zapravo jesu i tu su i prisutni, ali ne idu u tu dubinu. Drugo što je karakteristično je to da zapravo oni uvijek negdje imaju pitanje što ja iz toga dobivam i gdje sam tu ja i gdje je to ono moje. I zapravo kad se sad dogodilo ovdje kod srednjoškolaca, ok, nekako online nastava poznata i tako, ali kad su im zabranili kontakte, kad su te kave na koje oni zapravo idu i tu spominju da im je to najteže, kako ja to ne mogu? Kako to više meni nije dozvoljeno? I tu su sad ovi neki drugi ljudi koji to meni na neki način zabranjuju. Jel? Tako da oni štite dosta sebe. S druge strane, oni jako brzo izlaze iz jedne situacije u drugu i treću, generalno govoreći. Naravno da imamo mlade koji ne mogu niti tom brzinom, niti tim načinima, ali ipak su njihovi obrambeni mehanizmi puno bolji i puno jači nego što su naši. Oni se između ostalog tako izoliraju uz te sve svoje silne tehnike, odu oni u virtualne svjetove, pa nisu ti virtualni svjetovi na kraju onda ispali ni tako loši. Da. Profesore Đorđević, što kaže statistika za ovu godinu? Je li se povećao broj ovisnosti, obiteljskog nasilja? Ja mislim da ova situacija, ovo novo nenormalno u kome živimo, će dovesti do porasta i ovisnosti, i pijenja, uzimanja sredstava, porast pušenja vezano za ove supstance. Ali kad govorimo i o psihičkim poremećajima, i porast fobija, i porast depresivnih reakcija, i paranoidnih stanja, i svi koji su već imali od ranije prisutne psihičke poremećaje, oni će rasti. Ali će se pojaviti jedna nova kategorija iz opće populacije, ovo što je rekla kolegica, od adolescenata do odraslih koji su živjeli u jedno nenormalno vrijeme. Ja vam iz vlastite prakse sad mogu reći. Prije nekoliko mjeseci je bilo nespojivo da mi dođe netko sa osjećajem krivnje da je zarazio svog oca koji je umro na respiratoru. Danas imate tih pacijenata koliko hoćete. Među mladima. Da je ne znajući zarazio člana obitelji, dijete, partnericu, koji su završili tako kako su završili. I tek suočavajući se sa smrću, da ne mislite da su liječnici imuni od ovih stvari. Liječnici tijekom svog medicinskog staža nisu učili kako se suočiti sa smrću. Nas to nisu učili, nas su učili kako liječiti, kako izliječiti, suočiti se sa smrću, saopćiti lošu vijest, otvoriti proces žalovanja. To nas nikad nitko nije učio. Mi živimo u svom nekom mentalitetu, u svom nekom okruženju, imamo neke svoje običaje. Ova pandemija ruši sve običaje koje smo do sada imali. Mi se ne opraštamo od emocionalno bliske osobe. Ta osoba nije niti presvučena i ne sahranjujemo ju kako inače sahranjujemo. Sve nam se promijenilo i sve će to ostaviti traga na generaciju koja ovo proživljava. Da li će ovo trajati godinu, dvije ili pet, mi to ne možemo znati. Pojavit će se vakcina kao što se pojavilo cjepivo i u 20. stoljeću cjepiva su spasila čovječanstvo kao i antibiotici. Ali dok mi procijepimo sve, u sve ove nove tehnologije, u sve ove lažne vijesti što nam se svaki dan poturaju, proći će godine i godine. I zato mislim da je
zadnji trenutak da struka pruži glas, da se svi nađemo na okupu zajedno, da jedanput kriknu u Evropi da bi ovo trebalo stati. Ali to znači da kričimo i mi u Hrvatskoj jednako kao i oni u Francuskoj, kao i oni u Njemačkoj, kao i oni što će u SAD-u i tako dalje. Kako komentirate strah od cijepljenja i antivaksera? Pa zbog toga što godinama postoje ti antivakseri, ljudi koji promoviraju necijepljenje, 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 svaki lijek ima neke svoje nuspojave. Pa isto tako i vakcine koje smo imali u povijesti su imali neke svoje nuspojave. Samo nuspojave cjepiva su bile minimalne u odnosu na ono što će cjepivo stvoriti, što će zaštititi. Jer danas se susrećemo sa situacijom 80 mrtvih, 100 mrtvih, 50 mrtvih i tako dalje. Više će ljudi umreti od ove pandemije nego što je umrlo ili ubijeno tijekom Domovinskog rata. Profesore Janoviću, dolaze dakle božićni novogodišnji blagdani koji će biti drukčiji nego što smo navikli. Stariji ljudi neće se baš moći vidjeti sa djecom, unucima, neće se moći grliti i od straha, od bolesti, ali evo i savjeti su da se okupljamo u što manjem broju. Kako se to prebroditi? Pa ja smatram da to nije baš u tolikoj mjeri točno. Naime, mi svi i dalje živimo u nukleusima svojih osnovnih obitelji. I osnovne obitelji unutar četiri zida funkcioniraju. I niko nas ne sprečava da u tim svojim malim nukleusima i dalje ne budemo dobri jedni prema drugima, da ne budemo bliski. Ne moramo ići u shopping centre, kupovati nekakve silne poklone, sve da bi bili zajedno, da bi se družili, da bi podijelili nekakve sretne vijesti, osjećaje i slično. To se nije promijenilo. Ok, ne moramo biti na dočeku nove godine na trgu u gužvi sa desetinama tisuća ljudi. Nego stano manje društvo. Ali možda je to jedna prilika da se približimo baš toj srži, toj obitelji, tim našim očevima, majkama, djeci, da pronađemo to možda jedno malo te izgubljene konekcije, da taj dio bijega u zabavu u konačnici, bijega u virtualne svjetove, da malo se izvučemo iz toga. Evo, igrom slučaja, moj doktorat se bavio se sezonalitetom suicida, pa smo jako proučavali recimo što znače blagdani, da li recimo ti usamljeni rade više suicida tokom blagdana. I proučavali smo sve. Proučavali smo Božić, Novu godinu, Uskrs, Veliku Gospu, sve što nam je moglo pasti na pamet i nismo našli nikakvu statističku poveznicu. To znači da je u stvari vrlo mali broj ljudi da je baš potpuno sam i usamljen. I takvima naravno treba pružiti ruku, treba ih pronaći, identificirati, pomoći im. Ali svi mi ostali ipak možemo se obratiti toj nekoj našoj srži. Ono, ako mnogi znaju, Vlaho Bukovac ima jednu prekrasnu sliku koja se zove Moje gnjezdo. Mm-hmm. Je li tako? Dakle, svojoj obitelji, svojoj djeci, svojoj ženi i pronaći sreću u tome. Možda u stvari bude jedan lijepi Božić. Da, vidjet ćemo. Profesorice Muženić-Marinić, dakle, radite u COVID bolnici, borite se za živote, slušamo preporuke nacionalnog stožera. Kako onda gledate na neke situacije kao liječnica, ono što smo vidjeli na Splitskoj rivi? Masovno druženje, izlasci, šetnje. Pa to je iskazivanje apsolutne neodgovornosti u ovom trenutku i mislim da bi svi trebali postati odgovorni. Evo sad kad pričamo i o blagdanima i da nisu, moramo biti svjesni da moramo štititi naročito svoje, znači starije članove obitelji.
evo mi koji imamo svakodnevno iskustvo borbe za život tih teških pacijenata, vidimo da su to i uglavnom starije osobe sa komorbiditetima, dolaze blagdani, oni neće moći biti sa svojim bližnjima, jel? Mislim, u COVID pacijentima zapravo mi medicinsko osoblje bit ćemo njihova obitelj. Jel? Mm-hmm. To bi morali svi voditi brigu, jer bilo ko, mislim, i od mlađih i srednje starijih ljudi može oboliti od težeg oblika i svako iskazivanje takvih nepoštivanja mjera je apsolutno, mislim, štetno za naše društvo. Da. Pogledajmo što naši gledatelji pišu na našoj stranici na Facebooku. Pitali smo vas kako podnosite pandemiju izazvanu koronavirusom, pa ćemo onda polako i na završne komentare. Dario Radman, u vremenu kada pandemija prijeti cijeloj kugli zemaljskoj, jedina stvar koja me živcira jest toliki broj teoretičara zavjere koji ni svjesni nisu svoje ograničenosti. Mile Conjar, za sada vrlo dobro, što više o tome razmišljam, a s obzirom na to da živim u Lici, sve sam skloniji medvjeđem zimskom snu. Lidija Novak, ako smo se u početku i nadali da nećemo osjetiti posljedice pandemije, sve manje vjerujem da ćemo se izvući neokrnjeni. Zašto se ovo vrijeme naziva novim normalnim ako ništa nije normalno? Razdvojeni smo, ljudi umiru sami, umirovljenici po domovima osjećaju se još više odbačenima. Zbog maski više ne prepoznajemo čak ni draga lica. I najgore od svega, polako ali sigurno, nepovratno nestaje empatija. Valentina Bosak, osjećam se kao u nekom SF scenariju. S puno upitnika, neizvjesnost egzistencije, neizvjesnost oko budućnosti voljenih osoba. Kako završava ovaj horror film? Sigurna sam da je ovo uvelike promijenilo put čovječanstva u nekom drugom nepoznatom smjeru. Ali opet postoji ona nada da ću se probuditi i da je ovo sve samo loš san. Mladen Ruta, napravili smo 3 internetske grupe s humorom. I to još proljetos. Svakodnevno stiže 20 do 30 viceva ili filmskih pošalica. Mene i suprugu to spašava, ali sin i kći pate, jer nema kafića i druženja s prijateljima. Boris Otošek, čekam u samoizolaciji, dok mi sin, anestezijolog, boluje od COVID-19. Stoji mu na usluzi 24 sata. Držimo se distance, ponašamo se normalno, čekamo cijepljenje. Božena Plančić, loše podnosim jer novo normalno nije normalno. I onako prisutno otuđenje još je izraženije. Evo, to su neki od komentara. Profesorice Sever, vidjeli smo i komentar, mladima nedostaju izlasci, kafići, druženja. Da. Zapravo im nedostaje okvir. Jedan, tu se stalno nekako provlači ovaj dio. Psihološki nikako i nikome nije dobro živjeti u neizvjesnosti. I čini mi se da nekako u ovom krajem 11. mjeseca i u 12. kako smo zašli i blagdani se bliže, ta neizvjesnost jako raste. Počeli su mladi pitati do kada. Do kada će tako biti? Djeca dosta onako širo otvoreni oči ugledaju svoje odrasle i pitaju hoćemo li uvijek ovako raditi, ići u školu, ne družiti se. Znači, generalno, prvo i osnovno nećemo to moći prespavati. Nema tog medvjeđeg zimskog brloga, ni isto tako. Morat ćemo se nositi sa svim tim. Dajmo okvir u onome što zapravo možemo. Okvir u obitelji, radimo one neke stvari koje zapravo nismo do sada ili možemo u okviru onoga što nam se nudi. Nemojmo gledati na to kao proći će ili dešava se nekom drugom. To je možda nekako još i najviše za mlade i najvažnije. Vratit će se i taj dio sa socijalnim druženjima, ali i družimo se sa onima koji su nam blizu. Da. Pri kraju smo emisije. Sutra idu nove mjere, ne znamo koje, ali bit će još nekih ograničenja, barem prema medijskim najavama. Pa zato molim vas neki savjet za sljedeće razdoblje koje je pred nama. Ja mislim da se trebamo pridržavati mjera koje su i do sada vrijedile, da se trebamo pripremiti za nadolazeće blagdane koje treba provesti unutar obitelji. Ja bih čak i preporučio da i u crkve, ne idemo u svaku crkvu da naš kardinal okupi sve biskupe i da vi preko javne televizije pružite tu ponoćku za sve u Hrvatskoj. Ja bih volio da to bude, a da svi mi budemo u svojim obiteljima. Neovisno o tome kakve će mjere biti, mi se moramo pripremiti za to novo, nenormalno i kao što postoji ovo što Lana govori i Špiro, edukacija, kao što postoje tretmani u Zagrebu i pomoć kolegama, mislim da moramo cijelu Hrvatsku gledati kao jednu jedinstvenu cjelinu i da moramo doći u svaki kutak Hrvatske kako bi pomogli kolegama ne da prežive,
nego da ostanu normalni i da nastave raditi, da ne dožive burnout. I kratko za kraj profesore Janoviću i profesorice Mužinić-Marinić. Svaka složena situacija, osim nevolja, sa sobom nosi i neke prilike. Moj bi bio savjet ljudima da se malo okrenu samima sebi, da malo ulože volje, truda, razmišljanja u samog sebe, da naprave nešto u ovoj situaciji za sebe. Da li to znači da se recimo posvete svome tijelu, da pametno jedu, da dovoljno spavaju ili da pročitaju neke dobre knjige, možda nauče neke nove vještine. U svakom slučaju treba naći nešto, zrnce dobroga i u ovoj nevolji. Profesorice, za kraj. Evo, slažem se sve sa Špirom i poručila bi samo budimo strpljivi i svi zajedno možemo ovo izdržati. Možda još jedna samo rečenica. Pomozimo bližnjima. Budimo dobri prema sebi, ali budimo još bolji prema onima do sebe. Hvala na sudjelovanju u večerašnjem Otvorenom. Hvala i svim zdravstvenim djelatnicima za sve što čine ovih dana, tjedana i proteklih mjeseci i za sve što će činiti u razdoblju koje je pred nama. Hvala i vama, poštovani gledatelji, što ste bili s nama. Ostanite odgovorni, gledajte Otvoreno ponovno u ponedjeljak u isto vrijeme. Ugodan nastavak večeri, doviđenja.